Pozdrav Gabudizator, ja sam Mario Gabu, danas jedan ozbiljni malo video. Znači, u zadnje vrijeme se često po društvenim mrežama, priča se stalno o tim steroidima. I u zadnje vrijeme sam naišao baš često na neke priče kako steroidi ne da nisu štetni, nego su čak zdravi, eliksir života i takve stvari. I odlučio sam se malo oglasiti na tu temu jer se smatram osobom koja može doprijeti do dosta vas i želim vam malo probuditi svijest i vama koji me gledate i vama koji pričate takve stvari. Ja mislim da je to totalno neodgovorno s vaše strane. Znači, ovo nije, ne želim imenovati nikoga, ali prozivam sve koji promoviraju nešto što nije zdravo. Pogotovo nešto što je nezdravo. Tako da u ovom klipu ću malo pričati i reći svoje mišljenje o tome. Na kraju krajeva imate razno razne primjere iz života, iz razno raznih istraživanja gdje možete vidjeti šta ima kakav efekt, tako da nemojte slušati 2, 3, 4 osobe. Na kraju krajeva ima i osoba koji koriste i koji iskreno govore o tome kako je štetno, ali naravno vi ćete uvijek slušati one, odnosno uvijek ćete uzeti informacije od onog čije informacije pašu, odnosno na ono što vi želite. Znači, jako često nailazim na komentare ljudi koji su gledali nekoga i onda komentiraju nekome kao pa ne, to je zdravo zato što je gledao nekog drugog, samo zato da opravdaš to što ti želiš uzimati ili što uzimaš. Znači, to je totalno krivi pristup. Postoje nekakva, ajmo reći, neke tri stvari na koje se izvlače ti ljudi, tri neke njihove parole. Prva je kako nisu štetni, kako su čak zdravi, kako su to lijekovi, znači steroidi su lijekovi. Ajmo malo obraditi tu temu, znači lijekovi, za šta uzimamo lijekove? Lijekove uzimamo ako smo bolesni, zar ne? Da li su ti ljudi bolesni? Vjerojatno nisu. Znači, jel uzimaš antibiotik protiv temperature ili protiv nečega ako nemaš temperaturu? Ne uzimaš. Znači, možemo uzeti u obzir korištenje steroida, odnosno testosterona kao lijeka, kad? Ako su ti neki, znači izvadiš da vidiš koliko imaš koncentraciju, odnosno koliko imaš testosterona, i onda ako su ti ispod donje granice, onda je lijek, ako želiš donijeti svoj testosteron u neku normalnu razinu ili možda mrvicu iznad neke gornje granice. Ok, ali ako si ti zdrav, ako je tebi sve u normali, tebi lijekovi ne trebaju. Znači, to nije lijek. Lijek je samo u izuzetnim slučajima, ne za vas, pogotovo najviše to gledate vi mladi. Znači, ti ljudi koji govore na YouTube-u i općenito, znači javno, koji iznose takve stvari, ne znam da li su svjesni da najviše mladih ljudi gleda to. Mladih ljudi kojima testosteron nije nizak, kojima je na vrhuncu, znači kojima ne treba lijek. Znači, to lijek nije, to je lijek za ljude u kasnim 40-ima, 50-ima, većinom kad ti prirodno testosteron počne opadati. Znači, eventualno neki ekstremni primjer, ali vi koji želite uzimati, znači ti koji želiš uzeti, onda sam sebi tražiš izgovor, jel tako? Znači, nema izgovora. To je prva stvar. Druga stvar je koju govore kao, pa šta ti možeš pričati o steroidima, nisi ih probao. Ja isto nisam probao, pa mogu pričati o tome, jer jednostavno zna se, istraženo je kakve efekte, šta donosi, tako da ne treba puno raspravljati. To sad, po meni je to sve biznis. Znači, evo, daću vam primjer. Zamislite, ja sad imam najveću dvoranu u Zagrebu i radimo borilačke sportove, svaki dan spariramo, ja sad želim skupiti članove i ja govorim kako udarci u glavu nisu štetni. Ja sam dobio 1 000 000 udaraca u glavu na sparinzima, možda se i vidi malo. Uglavnom, dobio sam 1 000 000 udaraca na sparinzima. I ja sad mogu kao reći da je to zdravo, zato što sam ja dobio, a neko ko nije dobio ne može reći da su štetni zato što nije dobio udarce. Pa mislim, nećemo uopće, to je tako glup argument, da uopće nema smisla tako argumentirati i nema rasprave uopće o tim stvarima. Znači, šta sad, znaš da je nezdravo skočit sa 20. kata zgrade ili ćeš umrijeti, ali nisi skočio i nisi umro, znači ne znaš. Znači, neke stvari se znaju, tako da to je jako loš argument i nemojte uopće na takav način argumentirati stvari. Imam tu zapisano šta još. Da, jako često pročitam kako kao ne djeluju, smanjeno djelovanje, kao to ništa, samo malo oporavak. Pa ja sad više ne znam ko je tu lud. Da li su ludi ti koji uzimaju kad to uopće ne djeluje ili vrlo malo, ili ako djeluje, a zdravo je, jesmo onda mi naturalci ludi što ne uzimamo? Mislim, to mi je totalno nije mi jasno. Što se tiče da li djeluju, evo, daću vam sad primjer od ljudi koje poznajem. Znači, trenirali su 2-3 godine. Jedan od njih je, bench mu je bio 90, eventualno 95 kila, ja ne rem.
Nakon dva mjeseca korištenja, znači on nije dobio na kilaži, vjerojatno se malo, rekompozicija se malo desila, vjerojatno je nabio malo mišića, skinuo masti prilikom korištenja steroida. Znači čovjek je za 2-3 mjeseca za 50 kila podigao benč. 50%. Jel znate šta je 50%? Jel to malo djelovanje? Ljudi moji, u vrhunskom sportu je 1% puno. 5% je ekstremno puno, znači nemaš šta tražiti sa vrhunskim sportašem. 50% je čovjek podigao. Znači digao je 140 ili 150 kila. Toliko o djelovanju. I tako je, imam još jednog frenda koji isto tako, on nije toliko, on je 30 kila, ja mislim, podigao više, isto za 2 mjeseca, ali to je opet onak 30%, ali znate vi koji su to postoci? Znači, iz osobnog primjera vidio sam ljude napreduju nenormalno. Znači, ne možeš nikad prirodno napredovati kao neko ko je na kemiji. Znači, to da je jasno, ne znam zašto se to umanjuje, zašto ti ljudi koji uzimaju ne kažu da to djeluje, da to radi. Ja nikog ne želim disrespektat, znači ljudi koji uzimaju, koji su vrhunski bilderi, ja to opravdavam jer jednostavno moraš uzimat. I ništa ne dođe preko noći, znači oni nisu samo jedino zbog toga što uzimaju steroidi takvi kakvi jesu. Oni se isto trude sve, ali to jako puno pomaže. Kažem vam, znam rekreativce koji nisu mogli ništa i kad su uzeli su mogli svašta. Nisu mijenjali program treninga. Tako da, to je jedna stvar. Da vidim šta još imam zapisano. Uglavnom šta sam htio reći, znači, znam primjere gdje je dečko sa 18-19 godina išao u teretanu s tlakomjerom, jer je već počeo imati problema s tlakom. Zbog, možda je uzimao prevelike doze, neću se u to upuštati, jer ne znam o tome baš previše. Čovjek sjedi i počne mu krv iz nosa curit samo od sebe, s 18-19 godina. Tako da, možda je u doziranju problem. Uglavnom, ono što vam hoću reći je, nemojte tražiti izgovore. Svaki izgovor koji tražite je kriv, to nije zdravo. Znači, alkohol nije zdrav. To znači, evo, recimo, ja znam svirat, znam popit. Evo, sad ću vam reći svog osobnog primjera. Pa neću reći da je to zdravo, ja znam da to nije zdravo i ne želim sad pit pivu dok snimam video, jer znam da nije zdravo. Ne želim uopće, znači, nije mi jasno kako ti ljudi koji to uzimaju promoviraju kao da je to zdravo. Žele zaraditi lovu, znači, bave se, treniraju vrhunske bodybuildere i vrhunske profesionalce i normalno, neću vam reći to nije zdravo, jer on to radi, znači on ga pika doslovno u teretani. Neće reći da je nezdravo, ali nezdravo je. Tako da nemojte uopće tako razmišljati. Ti koji hoćeš uzet, pa prvi će ti neki tamo uvaljati u teretani neko najjeftinije smeće, znači najtoksičnije. Ako već misliš uzet, a nemoj uzet ako se ne natječeš. Znači, ako se natječeš u bodybuildingu, moraš rokat. Ako se ne natječeš, nemoj uzimati jer ti ne treba. Oštetit ćeš si zdravlje, nema potrebe. Budi lijepo naturalac, radi koliko možeš i to je to. Nemoj se bez veze trovat ako nema potrebe. Znači, bodybuilderima još jednom svaka čast. Evo, pozdrav za mog prijatelja bodybuildera Miloša Stojanovića, čovjek je car i čovjek je, evo, jedan od rijetkih koji je otvoreno rekao kako i šta je i svaka mu čast na tome i zato ću uvijek imat moj respekt. A ovi koji govore kao traže neke izlike, znači, toga kod mene nema i nikad neću poštovati to. Nije mi jasno kako vas nije sram i zar ne osjećate svoju odgovornost prema mladim ljudima koji vas gledaju. Ovo je jedan ozbiljan video, ja ovakve videe nisam radio i ne želim uopće kanal dovoditi i voditi u ovom smjeru, ali smatram se odgovornim kad vidim to. Znači, zbilja, ono, to me nanervira i to mi se uopće ne sviđa. Što se tiče tih štetnih posljedica, ima ljudi koji dožive veliku starost. Nije on doživio veliku starost zbog toga što je koristio steroide, nego unatoč tome što je koristio steroide. To morate razumjeti. Znači, nije to njemu donijelo benefite. Kažem, u slučaju da ti padne testosteron, odeš kod doktora, ako ti doktor pretpiše, ok, ako je to dobro za tvoje zdravlje, ako će ti više dat nego što će ti uzet, super. Ali ti u pubertetu, šta će ti? Ne treba ti ništa, care, pogotovo ako se ne misliš natjecat u bodybuildingu. A ti koji hoćeš uzet, koji samo tražiš izlike, ti uzmi. I sam budi odgovoran za to što si napravio.